Beljak, možete li nam samo reći kako to da, je vam SDP nudio da idete s njima u koaliciju, pa ste ih odbili ili uopće niste imali razgovore? Ne bih govorio o drugim strankama, mi se pripremamo ozbiljno za izbore. Pitali ste tu o rejtinzima, duboko sam uvjeren, a to ćete potvrditi i vi koji se bavite, koji pratite to, da u nekoliko izbornih ciklusa ljudi manje glasaju za stranke, a više za ideje i odnosno za ljude. Kad vide tko će biti sve na listama, onda će ljudi odlučiti tko su političari koji zaslužuju povjerenje na izborima. Ja sam duboko uvjeren da što se tiče imena, na cijeloj ljevici i na lijevom centru nema boljih imena nego su u naše dvije stranke. Uvjeren sam da će tu biti i nova imena, da će biti imena koja će mnoga iznenaditi u pozitivnom smislu i siguran sam da ćemo biti vrlo, vrlo pozitivno iznenađenje, ne naravno za one koji su protiv nas, za njih će to biti negativno iznenađenje, ali za Hrvatsku pozitivno iznenađenje i mislim da nam je što se tiče broja mandata samo nebo granica. Slično su govorili i još nekim političarima prije 20 i više godina da su osluženi, kretali u kampanje sa minimalnim postocima, pa postajali predsjednici države. Podsjetit ću samo na slučaj Stipe Mesića. Govorili su to i za sadašnjeg predsjednika države koji po nijednoj anketi nije dobivao izbore, a on je predsjednik države, to je Zoran Milanović. Dakle, znate sami da prije dva tjedna, prije nego što je izabran za predsjednika, da mu nijedna anketa nije davala prednost pred Kolindom Grabar-Kitarović i gospodinom Škorom, ako se ne varam tada. Tako da, anketa prava, jedina, najozbiljnija anketa će biti parlamentarni izbori, a ja sam uvjeren da će u toj anketi u kojoj će sudjelovati 3.500.000 birača i biračica u Republici Hrvatskoj, da ćemo mi dobiti najveće povjerenje, da ćemo mi biti ti koji će graditi novu Hrvatsku, Hrvatsku kako svi skupa želimo i uvjeren sam kako želi velika većina ljudi u Hrvatskoj.